Pitate se kako jedan redovnik može izabrati dobrog muža i dati savjete za sretan brak? Zar nije svećenik onaj koji se svega toga odrekao i stavio u službu Božju? Poslušajte kako je Padre Pio pomogao ovom bračnom paru. O dođi, stvorče duše svet, pohodi duše vjernika. Hvaljen Isus i Marija, dobrodošli na kanal Stopama Padre Pia. Ovo je redovnik, kapucini čudotvorac i danas čini mnoga čuda i zagovara nas kod Gospodina. Na ovom kanalu moći ćete čuti zaista čudesne priče iz života ovog velikog sveca. Zapratite kanal, lajkajte i podijelite naše videe vašim prijateljima i članovima obitelji. Za vas smo pripremili poseban apostolat pod nazivom Voljena djeca Padre Pia. Postajući voljeno dijete Padre Pia, vi izravno sudjelujete u ovom velikom dijelu donoseći utjehu dušama. Vašom pomoći i donacijom doprijet ćemo do što više ljudi kako ne bi odustali od nade i vjere u Boga u ovim teškim vremenima. Ovo je prva i glavna dobrobit ovog apostolata. Uključite se i pomozite nam da priče o životu Svetog Padre Pia dođu do što više ljudi. Sve potrebne informacije o apostolatu, kao i dobrobiti i blagoslove koje uključivanje možete zadobiti, naći ćete u poveznici u opisu videa. Poslušajte danas priču iz članka novinarke Ane Gebalske-Berekec, objavljenog 2021. godine. Priča je najvjerojatnije sastavljena iz knjige Moj prijatelj Padre Pio, dnevnik 30 godina proživljenih u sveca iz Pietrelcine, autora protagonista priče Giovannija Siene, još neobjavljene na hrvatskom jeziku. Padre Pio svaki je dan molio molitvu presvetom srcu Isusovu i u njoj je prinosio nakane svih onih koji su mu se preporučivali u molitve. Bilo je mnogo ljudi koji su od njega tražili zagovor zbog velikih problema. Među njima bili su i Giovanni i Paola Siena, par kojim je talijanski mistik obećao 9 djece. Sve je započelo 20. godina 20. stoljeća u San Giovanni Rotondu, gdje je živio Padre Pio. Giovanni se prvi puta susreo s našim svecem 1928. godine na svojoj prvoj pričesti. Giovanni je tada imao 8 godina. Nakon rada u rudnicima, a zatim kao učitelj i novinar, pridružuje se bolničkom timu koji je osnovao Padre Pio pod nazivom Casa Solfiero della Sofferenza, kuća za olakšanje patnje. Tamo je ponovno naišao na svetog oca Kapucina. U to vrijeme Paola, njegova buduća supruga, 21-godišnja mlada žena, redovito je odlazila u posjet budućem svecu. Živjela je u San Giovanni Rotondu. Kao što će kasnije posvjedočiti, zahvaljujući zagovoru Padre Pia, mlada je žena bila izliječena od depresije, kao i od ozbiljnih problema s plućima. Uvjerena da ju je poziv brak, jednoga dana pitala je Padre Pia za savjet. Na to ju je on upitao koja je njezina najdublja želja. Paola mu je odgovorila kako želi zasnovati obitelj, da voli djecu i sanja kako će ih imati. Zato se pomoli da ti dobri Bog dopusti da upoznaš dobrog mladića, zaključio je mistik. Savjetovao je da redovito ide na ispovjed i da se pričešćuje svaki dan. Nešto kasnije Paola je primijetila da je neki muškarac po imenu Giovanni jako zainteresiran za nju. S vremena na vrijeme viđala se s njim u pratnji Padre Pia. Nakon nekoliko mjeseci odlučili su se zaručiti. U to su se vrijeme dogovorili moliti svaki dan, povjeravajući svoj budući brak Bogu. U kolovozu 1950. tijekom mise slavljene u 5 sati ujutro, budući svetac blagoslovio je njihov brak. Ganut, Padre Pio ponovio je ovu želju na kraju mise. Budite sretni, budite sretni, budite sretni. Ne zaboravimo da na samom vjenčanju supružnici daju zakletvu Bogu, držeći raspelo. Govore, tako mi pomogao Bog, blažena djevica Marija i svi sveci Božji. U braku znači, nikada nismo sami. Na samom vjenčanju zazvali smo pomoć Boga, djevice Marije i svih svetaca. Paola i Giovanni ubrzo su toga postali svjesniji. Nakon samo nekoliko mjeseci braka, Paola i Giovanni saznali su da neće moći imati djecu, jer je Paola patila od neplodnosti. Padre Pio, koji ih je pratio kroz brak, obećao da će svaki dan za njih moliti molitvu
presvetog srca Isusova, rekao je Giovaniju: vidjet ćete, imat ćete toliko djece koliko je korova anđela. To će reći 9. Nedugo nakon toga, 24. srpnja 1951. rođena je djevojčica, no njihova je novorođena kćer odmah ozbiljno oboljela. Prema riječima liječnika, nije imala šanse za preživljavanje. Pares Hrvan zamolio Padre Pija da se moli za njihovu kćer na samrti. Frater ih je odmah uvjerio da dijete neće umrijeti i da će zaista živjeti dugo. Dijete je izliječeno. Nakon ovog čuda, Giovanni i Paola još su se više zbližili s Padre Pijom, sve do njegove smrti 1968. Dolazili su kod njega na ispovjed i molili s njim. Redovito su ga pitali za savjete o braku, odgoju djece i svakodnevnim problemima. Paola je kasnije rekla: nakon 60 godina braka mogu reći da recept Padre Pija, molitva presvetom srcu Isusovu, djeluje. Giovanni i ja volimo se jednako kao i prvoga dana. Gospodin je silan u svojoj moći i ljubavi, samo u njemu i s njim izgrađen brak i odnosi mogu opstati, kako nam govori psalmist. Ako Gospodin kuću ne gradi, uzalud se muče graditelji. Ako Gospodin grad ne čuva, uzalud stražar bdi. Zato ne zaboravimo moć molitve koja vraća nadu onda kada nam je najpotrebnija. Ako ste novi na kanalu, provjerite jeste li se pretplatili i kliknite zvono podsjetnika. Nastavite gledati i slušati naše druge priče. Također ne zaboravite upisati svoje molitvene nakane na našoj web stranici za svetu misu koju će svećenik služiti na nakane svetog Padre Pija i vaše nakane. Oče Pio, moli za nas.